Dobro vam večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti Vesnu Vučemilović, predsjednicu glavnog odbora Hrvatskih suverenista. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, lijepi pozdrav vama i gledateljima Osječke televizije. Evo, odmah na samom početku, jedna vrlo osjetljiva tema proteklih nekoliko dana, ali vrlo bitna tema. Tko je kriv za ekološku katastrofu u Osijeku? Pa ja sam još prošli tjedan imala tiskovnu konferenciju u Hrvatskom saboru i vrlo jasno locirala odgovorne. Nadam se da će istraga dati određene rezultate. Koliko vidim, dosta žurno se pristupilo tome. Vidjet ćemo naravno kad istraga bude gotova, ali ono na što sam se ja referirala i što mislim da je bitno naglasiti, to je prevencija takvih ekoloških katastrofa. Ono što je mene začudilo, to je da tvrtka Drava International nije bila uopće u tom programu na koju se odnosi uredba o sprečavanju velikih nesreća, gdje vrlo jasno u članku 4 te uredbe piše kako se ona odnosi na sve centre za gospodarenje otpadom. Ako tamo znamo da se u stvari reciklira plastika, rabljena, otpad, jel? Nije mi jasno kako je onda netko procijenio da Drava International nije u tom posebnom režimu koji onda za sobom povlači koordinirane nadzore, puno češće takozvane seveso nadzore, jel? Koji se odnose na sva ta postrojenja gdje postoji opasnost od velikih nesreća, nego vidimo njima je protupožarni inspektor bio prije 2 godine. Svake 2 godine dolazi, što je po meni nedostatno. I kad kažem da nitko nije procijenio tu, ne mislim sad na neke onako imaginarne institucije i ljude. To su konkretni ljudi s imenima i prezimenima u Ravnateljstvu civilne zaštite, Ministarstvu unutarnjih poslova i Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Znači, ja sam te 3 institucije prošli tjedan vrlo otvoreno, jasno prozvala za vrlo čudno postupanje u ovom slučaju i k tome mi ne smijemo nikako zaboraviti da je ovo definitivno bila ekološka bomba i nitko nije primijetio da je to ekološka bomba, ali nažalost to nije jedina u Osječko-baranjskoj županiji. Znači, vi imate u Belišću, u Kombelu također ogromnu količinu plastike koja tamo stoji, koja može isto tako sutra planuti i opet ćemo imati ekološku katastrofu. Niti oni nisu u tom sustavu, znači da se na njih ova uredba odnosi, a očigledno postoji mogućnost jednog dugotrajnog zagađenja, jer ovo će ostaviti dugotrajne posljedice. Ovo je uistinu razina ekološke katastrofe i čudi me hrvatska vlada koja jučer na sjednici ne samo da nije proglasila ekološku katastrofu, nego to čak nije bilo ni na dnevnom redu. No, uvijek kada zapravo pogledamo mnogi građani, gledatelji i općenito žitelji Slavonije, Baranje i Srijema, vidjeli smo kako je taj dim išao, to je uistinu bilo strašno, su uistinu uplašeni upravo ovoga što ste vi rekli, tog dugoročnog zagađenja. Imamo tu mikroplastiku, nanoplastika, zagađenje zraka, zemlje i vode. Ljudi si postavljaju pitanja, mogu li ja nešto pojesti iz svog vrta koji je u Antunovcu, Ivanovcu, Laslovu, Ernestinovu i tako dalje, da ne nabrajam koja su sve to mjesta u konačnici i sada u Osijeku. Daju li oni dovoljno dobre odgovore općenito nama? Što rade sada institucije, sada kada se već dogodio taj požar? Ok, dogodio se, ali što dalje? Pa dobro, ovdje na lokalnoj, na regionalnoj, županijskoj razini su se dosta angažirali i HAPIH i Fakultet naš agrobiotehničkih znanosti i Zavod za javno zdravstvo koji je ovdje u Osijeku. Znači, sve neke relevantne institucije su se uistinu vrlo brzo organizirale i vrlo brzo su one počele raditi svoj posao i vršiti i uzorkovanje, ali isto tako su i davali informacije građanima. Možda to sve nije bilo odmah prvi dan, ali evo, koliko ja pratim medije, jer uvijek nastojim slušati lokalne medije, Slavonski radio, Radio Osijek,
Vidjela sam da je dosta emisija i dosta tog vremena u eteru bilo posvećeno upravo tim mjerama. Ravnateljica Hapiha je bila dosta aktivna, medijski eksponirana, davala je dosta detaljne upute. Također naši toksikolozi su se javljali sa preporukama građanima. Naravno da jedna doza opreza mora biti prisutna jedno duže vrijeme, ali isto tako naravno da ljudi su pomalo izbunjeni i u strahu. Sve je to normalno. Ovo je jedna situacija koja se ne pamti ne samo na našim prostorima, nego puno, puno šire na razini Evropske unije. Znači, to što vi govorite, mi imamo tu nekoliko stvari. To je najprije onaj dim koji je nosio cijeli niz štetnih spojeva, kancerogenih tvari. Znam da je gospodin Vulin jedan dan izvijestio da su i mjerne postaje ovdje detektirale furane u zraku koji su kancerogeni zajedno sa dioksinima. Biološkog oružja, mislim. Vrlo, vrlo opasni, vrlo opasne tvari koje pitanje kakvog će traga i kakve će posljedice ostaviti. I ono što je uistinu dugoročno zabrinjavajuće, možda i nije čak taj dim i zagađenje zraka koje je nekako prošlo. Vjetar je puhao pa je to otpuhao, ali sve je to palo na tlo. Zajedno sa ovim što vi kažete, a to je mikroplastika, nanoplastika, koja predstavlja dugot. Vi se toga ne možete riješiti jednom kada to dođe, a što je najbolje, naš pravilnik o kvaliteti tla mikroplastiku uopće ne prepoznaje kao oblik trajnog zagađenja tla. Strašno. Što je strašno. Ali to može postati sastavni dio biljka koju mi jedemo. A znate zašto? Zato što oni prepisuju direktive, prepisuju sve što im dolazi iz Evropske unije, umjesto da neko malo mučne svojom glavom i da neke stvari i da uključe struku. Jer mi imamo sjajne znanstvenike, sjajne stručnjake. Samo trebaju ljudi u ministarstvima uključiti struku kada pišu te pravilnike, a ne samo prepisivati ono što im dođe iz Brisela. Vi ste spomenuli tu lokalnu zajednicu. A je li se Republika Hrvatska dovoljno uključila i u rješavanje ove katastrofe? Vidjeli smo šefa svih vatrogasaca u Osijeku. Ili se uistinu sve to prepustilo na lokalnu samoupravu? Koliko, pa tako i na lokalno zapravo sveučilište. Koliko ja vidim, mislim, tu stvarno moram iskazati žaljenje, ogorčenje kao rođena Osječanka, kao netko tko živi u Osječko-baranjskoj županiji. Pa isti dan je trebao biti premijer Plenković ovdje. Isto da ne govorim o ravnatelju civilne zaštite, notornom Damiru Trutu koji se nije pojavio. Mislim, to je nečuveno. Da on ne dođe u Osijek, to je uistinu nečuveno. I naravno državni tajnik Mile Horvat, državni tajnik iz redova SDSS-a, koji na kraju ispada da je bio u Osijeku. Evo, to je jučer potvrdio Milorad Pupovac na tiskovnoj konferenciji. Ali najprije to kao nešto privatno, nije on to službeno, pa on to nešto usput prolazio, pa je vidio vlasnika tvornice, pa ga je išao tješiti. Mislim, to je jedna tako čudna situacija. Jedno objašnjenje koje odražava svu bahatost vlade Andreja Plenkovića. Pa mislim, on je zadužen za gospodarenje otpadom. Pa dobro, ako je i vidio gospodina Bedea, pa ga išao tješiti ljudski, eto, to je lijepo od njega. Ali zašto mislite se li da je trebao doći jednostavno do požarišta, pa tada i pitati možda župana, gradonačelnika kako pa pomoći? Pa morao je, bez obzira na zdravstveno stanje, na sve. A ako je on već toliko bolestan i na bolovanju i tako dalje, pa zašto nije došla ravnateljica uprave za održivo gospodarenje otpadom? To ministarstvo ima ravnateljicu uprave. Znači, to je gospođa Ana Marija Matak, jel? Znači, uprava za procjenu utjecaja na okoliš i održivo gospodarenje otpadom. Znači, gospodin Horvat, ako, znači državni tajnik iz kvote SDSS-a, Mile Horvat, ako on već zbog zdravstvenih problema nije mogao doći, zašto nije gospođu Matak poslao? Stekao sam dojam, spomenuli ste gospodina Pupovca. Jer to se njih tiče.
Pa trebalo bi očito, ali evo spomenuli ste gospodina Pupovca i tu preskonferenciju koju sam naravno ja pozorno pogledao. Nekako imam osjećaj da mu nisu baš dobro sjela pitanja novinarke. To jest on je to praktički okarakterizirao kao nekakav napad na Srbe u Hrvatskoj, a to zapravo nije nikakav napad na Srbe u Hrvatskoj. Zašto bi bio napad? Nego jednostavno ljudi traže pitanja. Čovjek ima poziciju državnog tajnika i mnogima, i mnogima ništa nije jasno. Točno. Zapravo što se to događa. Uostalom još i gospodin žitelj Osječko-baranjske županije, pa bi bilo valjda i prirodno da možda i bude zabrinut za Osječko-baranjsku županiju. E sad, koliko on zabrinut ili nije, ne znam. Ja mogu dozvoliti, znate, to je mega ministarstvo, uistinu. Tu su spojili i gospodarstvo, i energetiku, zaštitu okoliša. To je sve išlo u onim nekim pretumbacijama i to je sad uistinu jedno mega ministarstvo. I ja mogu shvatiti da ministar Filipović, koji je došao i odmah je onako ubačen u vatru, u energetsku krizu, inflaciju, visoke cijene i tako dalje, se nije previše time bavio. Ali Mile Horvat je državni tajnik već godinama i zadužen je upravo za taj segment. I to nema apsolutno nikakve veze s tim što je on pripadnik srpske nacionalne manjine. Znači, ne možemo mi sad svaki puta kada nam se ne sviđa nešto i kad vas netko nešto pita reći e, to je sad udar na Srbe u Hrvatskoj. To nije nikakav udar na Srbe u Hrvatskoj, to su gluposti. Znači Milorad Pupovac, kako ga je nazvao ono, predsjednik Milanović, etno-biznismen. Znači, pa ne možeš sve svoditi na... Onda ja mogu svaki put kad mene netko napadne reći e, to je udar na Hrvate u Hrvatskoj. Kad sam ja to rekla? Ja to nisam nikad rekla. Ti me pitaš, znači, kogod me nešto pita, ja odgovorim, ako znam, ako ne znam, kažem ne znam, nije sramota ni ne znat. Znači, nije to nikakav udar na srpsku nacionalnu manjinu, nego gospodin Horvat očigledno ima neke informacije koje ne želi podijeliti sa hrvatskom javnošću, jer on, koliko sam pratila, izjavio je da on vlasnika ne poznaje dobro, da ga je vidio jednom, ali ga je išao tješiti. Znači, vi ste vidjeli čovjeka jednom na nekom službenom sastanku, ali eto, sasvim slučajno prolazite, pa ste sad imali potrebu čovjeka kojeg ste jednom u životu vidjeli na službenom sastanku sa još hrpom drugih ljudi ići tješiti. Mislim, to je toliko šuplja priča. Da je to čudesno da netko može toliku količinu nesuvislih stvari složiti u par rečenica. Možemo li ovo zapravo nazvati nekom prvom ozbiljnijom aferom unutar SDSS-a? Pa dajte, molim vas, kakva prva ozbiljnija afera? Pa oni imaju afera na svakom čošku, pa je li Boris Milošević bio kod predsjednik? Nekako se to prekine se razgovarati o tome. On je pod istragom zbog trgovine utjecajem, je li tako? Je li namještao one potpore da idu tamo nekakoj vulkanizerskoj radnji na Trpinskoj cesti i ne znam, nekakim malim firmicama u Vukovaru? Znači, nisu to nikakve, imaju oni afera koliko hoćete, ne? Nećemo otvarati još i pitanje Tesla banke, na primjer, to je onako priča za sebe. Ali što želim reći? Znači, upravo ova uprava koju sam ja navela, ona je zadužena i za prekogranični promet otpada. Pa svi znamo da u Dravu Internacional nije dolazila samo plastika iz Hrvatske. Tu se i uvozila plastika. Znači, to što je gospodin Horvat rekao, da on to njega ne zna, da ovo, da ono, to su gluposti. Navodno, iz Srbije, iz Bosne se uvozila. Navodno. Ma iz arapskih država, iz Emirata i tako dalje, jer Hrvatska u principu samo 20% plastike prikuplja odvojeno, jel? I to je ta plastika koja može onda doći na preradu u Dravu Internacional. Koliko vidimo, tu su kapaciteti bili očigledno daleko veći i onda su oni plastiku uvozili. Da ne kažem da cijeli svijet od 2018. godine ima problema sa tim, kuda sa tom silnom plastikom, jer je 2018. Kina rekla da više ne želi uvoziti tu plastiku i sad vi ne znate u biti kamo, jer nije sva plastika koja se prikupi sirovina za nešto drugo. Imate jedan dio koji se može koristiti, ima jedan dio koji se ne može koristiti. Znači, ne može se baš sve reciklirati, sve ovisi koji su spojevi, a kad se zapali, plastika je u biti kruta nafta. Iako ta dotična i proizvodna tvrtka, oni i proizvode, izvoze svoje proizvode. Oni su dio kružnog gospodarstva i to nije ništa loše. Mislim, da se mi razumijemo, to je dobro osmišljeno. Ali je očigledno nedostajalo kontrole, očigledno je nedostajalo nadzora. I čujte, mi se svi moramo zapitati, ja gledam
ja to volim nazvati te moje kante kraj kuće, United Colors of kante. Jel? Znači imam žutu, imam plavu, imam zelenu, imam smeđu, vjerojatno ću dobiti još koju boju. Ja se pitam, pa šta meni sad ta moja žuta kanta? Čemu ona služi? Čemu služi? Kad je izgorilo? Ja, da, jer pazite, da. Ako sve to završi negdje gdje bi to trebala biti vrijedna sirovina, mm-hmm. a nema kontrole, i sad čujemo, ne znam, to se nije smjelo skladištiti direktno na tlu, nego je moralo biti nekako drugačije. Ja nisam stručnjak za protupožarne, stvarno. To ostavljam vatrogascima kojima se i ovim putem još jednom zahvaljujem, jer su oni podnijeli najveći teret, pogotovo tu noć i te dane iza. Trojica su nastradala, ja, jedan to, teško. To sam vas želio pitati, jer preduhitrili ste me. Malo je zapravo ljudi reklo, vatrogasci, hvala vam. Malo su čujte, oni su heroji. Općenito oni su prilike to čuti. Troje vatrogasaca je ozlijeđeno. Od tih troje, jedan je ozlijeđen poprilično teško. Taj mladi profesionalac je iz vašeg trenutnog kraja gdje vi zapravo i živite. Imate li vi informacije kako je taj mladi profesionalac? Moram ga zvati profesionalac, evo. Jer on nije profesionalni vatrogasac. Da, on je pripadnik javne vatrogasne postrojbe i evo ja i ovim putem želim i ostaloj dvojici, a pogotovo njemu, jer on je zadobio teške ozljede, 30% tijela mu je pod opeklinama. Želim im brzo oporavak i nadam se da će sve to proći dobro. Nadam se da će naši vrhunski liječnici si dati truda i olakšati tom mladom čovjeku da se što prije vrati i svojoj obitelji u svoje Našice i moje Našice, jer uistinu taj čovjek je, ja se bojim, za cijeli život dobio ozljede koje će ga pratiti do kraja života. Nemam previše informacija sad točno kakvo mu je zdravstveno stanje. Zadnje ono što je bilo, to je da ipak se oporavlja, ali to su teške ozljede. Nemojmo se zavaravati. I strašno. Tko god je bio na tom požarištu tu noća i ove dane kasnije, stavio je svoj život na kocku. I evo još jednom svima jedno veliko od srca hvala. I nadamo se da će vatrogasci imati veća prava, da će vatrogasci biti bolje zaštićeni, jer imali smo i na samom požarištu jako puno i dobrovoljnih vatrogasnih društava, ljude koji su ostavili svoje poslove gdje rade i otišli su gasiti taj požar. Nisu imali maske. To je činjenica. Pa čujte, pa njima to su jako visoke temperature i kao što sam rekla, plastika je kruta nafta, isto, znači kao da nafta gori. Cijeli niz štetnih spojeva, cijeli niz kancerogenih spojeva, njihova oprema, odjeća, cipele se topilo od tih silnih temperatura. Dakle, oni svi po meni, ali ne samo vatrogasci, znači svi koji su na tom požarištu tih dana dolaze ili morali bi otići i obaviti jedan detaljan liječnički pregled. Detaljan. Naglašavam ovo, detaljan liječnički pregled. I CT pluća, i spirometriju pluća. Sve. Tako da apeliram i na njihove liječnike, obiteljske liječnike, da ih, znači to su i novinari koji su tamo bili, koji su izvještavali sa požarišta. Znači svi dijele, pripadnici civilne zaštite, svi iz grada, županije koji su tamo bili, svi moraju napraviti detaljan liječnički pregled, jer oni su bili izloženi tamo, netko više, netko manje, vrlo opasnim tvarima. Vrlo opasnim tvarima. Nažalost, uistinu iz istočne Hrvatske na dnevnoj razini su nam praktički dolazile ružne, loše vijesti. Već nas nekoliko mjeseci do duše i pogađa ta nesretna, ne znam kako bih ju drugačije i nazvao, afrička svinjska kuga. Kako vi gledate općenito na tu afričku svinjsku kugu? Nemojte zaboraviti ono nevrijeme veliko. Jel? Znači, imali smo ove godine ovdje na našim prostorima u Slavoniji, Baranji, Zapadnom Srijemu dosta nedaća stvarno. Od toga da je žetva pšenice bila puno lošija, također, znači 600.000 tona ove godine, prošle godine 1.000.000. Znači, to su ogromne razlike. Nakon toga ono veliko nevrijeme. Onda nakon toga ta afrička svinjska kuga i evo sad ova ekološka katastrofa. Ove godine baš nas je pogodilo, ali onako baš. Jel? Nema gdje nije, da. Nema gdje nije. Uz one neke
probleme, jel, koje inače imamo, demografske i tako dalje, ali neću sada širiti cijelu priču. Što se tiče afričke svinjske kuge, zadnja uredba je nekako bila kap koja nama prelila čašu, nama su hrvatskim suverenistima. Stalno smo na terenu, s ljudima smo, slušamo glas naroda. Bilo je tu puno kaotičnih nekakvih odluka, primjene, kasnilo se. I svi smo svjesni opasnosti, svjesni smo toga. Svjesni su i ljudi na terenu, ali ovo sada više nema apsolutno nikakvog smisla. Ministarstvo se pokazalo potpuno nekompetentno i mi smo pokrenuli, skupljamo potpise i pokrenut ćemo opoziv ministrice Vučković, jer ona je pokazala ogromnu dozu nesnalaženja u ovoj situaciji. Jer prema zadnjoj uredbi, znači, sve svinje koje su smještene u objektima koji nisu treće i četvrte kategorije, znači to je nula jedinica dvojka, a koja su na području Osječko-baranjske županije, Vukovarsko-srijemske, dio Brodsko-posavske, znači ovo gdje se locirala, gdje je bilo slučaj afričke svinjske kuge, znači do 31.10. sa tih objekata sve svinje se moraju zaklati, evo da to tako kažem, ali nema... Ali većina objekata je takva. Ali nema svinjokolje u dvorištima, nego to mora ići u ovlaštene klaonice, što je problem ogroman. A sad pazite, ajde još taj dio teško mogu razumjeti, ali ajde, dobro. Ali oni ne smiju godinu dana držati u tim objektima svinje. A svi stručnjaci govore da to nema razloga ako se dezinfekcija napravi učinkovito. Nema potrebe da bude rok od tih godinu dana. To ispada ni da u bolnicama na odjelima zaraznog odjela ne bi trebali zapravo više pacijente onda druge dovoditi, jer se to valjda ne može dezinficirati. To, mislim, ne znam. Ja stvarno ne znam odakle su oni izvukli tih godinu dana, ali pazite, to nije kraj. Znači, do 30.11. Dobro. Cijeloj državi se moraju zaklati svinje koje su na objektima 0,1 i druga kategorija. Zapravo mi onda ostajemo kao država bez svinja. Pa jedino farme. Ostaju jedino farme. A pazite sad situaciju. Da, ali naš primarni genetski materijal svinja, mi znamo za evo našu fajfericu, na primjer, praktički rijetko, fajferica i nije u farmama klasičnog tipa. Fajferice su ili na otvorenom. Pa u konačnici što je sa divljim svinjama? Kako će onda to kontrolirati? Hoće li nam pobiti, ne znam, sve svinje u Kopačkom ritu? A pazite ovaj podatak. Ne, divlje svinje, oni se s tim ne bave. Oni se bave samo sa našim domaćim svinjama. Njih se eutanazira, kolje i tako dalje. A divlja svinja može imati isto afričku svinjsku kugu? Pa divlja svinja može iz Bosne doći. Može doći iz Mađarske, može doći iz Srbije, može doći od bilo kuda i donijeti afričku svinjsku kugu. A znate kada se lovni inspektor pojavio u Vukovarsko-srijemskoj županiji? Znači, krajem 6. mjeseca se pojavila afrička svinjska kuga u Podgajcima, ako se ne varam, prva. Onda su Drenovci bili i išlo je to onako redom. Lovni inspektor je došao u 10. mjesecu. 4 mjeseca poslije je lovni inspektor. Znate gdje je bila ravnateljica uprave u Ministarstvu poljoprivrede kada se prvi slučaj zabilježio? Ona je upravo tada odlazila na godišnji odmor. Pa je onda nakon prozivke svih se vratila nakon nekoliko dana. Jer čujte, ona je otišla na godišnji odmor, pa šta će se ona sada vraćati? Ne postoji nekakva njezina zamjenica ili zamjenik. Znači, to je pristupilo se svemu tome na način koji jednostavno nije dobar. Propustilo se kad se pojavio prvi slučaj, znači išlo se na nekakve administrativne granice. Kakve administrativne? Pitajte stručnjake, evo odimo na naš fakultet, oni će vam reći 3 km okolo, eutanaziraj sve, 10 km okolo, to je nekako područje ugroze koje treba pratiti. Na vašem mjestu je i sjedio i gospodin Golubović, koji je predsjednik odbora za svinjogojstvo u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori, rekao je da ima niz koje kakvih puteva, prtenih puteva do kojih se može doći, prevesti bez da policija uopće i zna da je netko prevezao svinje s jedne točke na drugu točku. Još je čovjeku bilo i žao što neki policajci stoje na punktovima, jer seljaci to mogu vrlo lako i zaobići. A gdje su bile desbarijere? Gdje su bile desbarijere? Pa ja se sjećam kad je bila ptičja gripa, onda išla sam u BiH, na granici su bile desbarijere. Ako smo mi znali da su u našem okruženju se pojavila svinjska kuga, pa zašto? Ako smo znali da u tom mjestu su se pojavile,
Zašto nismo imali desbarijere za dezinfekciju? Imamo li ih uopće? Pa ja ne znam. A mislim, nije to neka nauka, pa spužve sa dezinfekcijom. Nekim, mislim, još uvijek, znate, najveća opasnost za našeg seljaka je to što oni nisu u stanju to zaustaviti. I pazite, jučer se oni hvale, čini mi se državni tajnik Pavić se hvali kako je to sad zaustavljeno, da je sve manje slučajeva. Kad ono, gle, u Osječko-baranjskoj županiji i to u Semeljcima, pa Semeljci nisu baš neko malo selo koliko ja znam, se pojave afrička svinjska kuga. Znači da oni uopće ne vladaju situacijom. A to je najveći problem, što ne vladaju situacijom. Jer može, mislim, seljak će preživjeti i sve, ali konačno se mora zaustaviti epidemija. A oni očigledno to ne rade. Za još jednu članicu Europske unije ja osobno nisam primijetio da se doslovce događa toliko rezanje svinjogojstva kao što se događa u Hrvatskoj. Posebno sada, evo, kada uzmemo u obzir do 31.10. i kada uzmemo do kraja 11. mjeseca, što se treba dogoditi, praktički mi ćemo uistinu ostati bez svih svinja na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Ne svih, ali većine. Pa hajdemo ovako. Ja vidim da se ministrica jako naljutila kad je čula da ćemo pokrenuti njezin opoziv, ali ja moram postaviti pitanje. Za koga ona radi i čije interese ona štiti? Dakle, Europska unija u cjelini proizvodi svinjskog mesa 25% više nego što su potrebe Europske unije. I mora negdje izvesti. A Hrvatska proizvodi negdje na razini 50%. Znači pola od onoga što nam treba. Jedino što raste u mandatu ministrice Vučković je uvoz svinjskog mesa. To je jedino što raste. Znači... Dobro, pa i jaja u konačnici isto, ali vidimo i da sam... Pa imali smo dovoljno. Pa mi smo bili samodostatni u proizvodnji jaja, sada više nismo. Znači, jedno po jedno se uništava. Pa pogledajte koliko smo imali proizvođača mlijeka, ovih sitnih, sjećate se. Kad ste zadnji put vidjeli kamion od neke mljekare da ide kroz selo? Pa nema toga više. Gotovo, uništilo se. U tome se još nešto čulo dok je bio gospodin Laslo živ, ali i on je nažalost preminuo. Na tisuće malih proizvođača koji su imali svega nekoliko krava je gotovo uništeno. Mislite li da bi uistinu... Sada to slijedi svinjogojcima. Mislite li da bi onda trebala ministrica i sama zapravo dati ostavku bez... Pa trebala je već odavno. Znači, ona je napravila toliko grešaka da je to prestrašno. Pa pisali su i mediji o nekim stvarima gdje se pogodovalo velikima. Mislim, konkretno čini mi se da su bili, da je bila Pivac mesna industrija. Gdje je to, da li to istražuju evropski tužitelji ili ne, mislim da je čak bio neki novac iz evropskih fondova. Ali ona je već odavno trebala otići. Zašto ju drži? Mislim, u stvari zna, očigledno je, ona provodi direktno aktive iz Brisela. Ona je jedan onako poslušni birokrata koji ne vodi računa o hrvatskom seljaku, ona ne vodi računa o slavonskom seljaku, o baranjskom seljaku, nego ona samo ono što dobije tamo, dođe ovdje, provodi i u stvari zašto mi mislimo da će sad tamo nekakvi birokrati u Briselu voditi računa o hrvatskim seljacima. A ona je ta, znači hrvatska vlada bi valjda trebala voditi računa. Ali, čujte, danas smo čuli i od državnog tajnika Katića iz Ministarstva unutarnjih poslova isto jednu vrlo interesantnu stvar vezano za uvoz stranih radnika. Zamislite, on je rekao, sad se uvriježilo nekako, eto, nama fali stranih radnika. Niko se ne bavi time da naši ljudi prestanu više odlaziti van raditi. Znači da ih se, ili da se možda našim ljudima dignu plaće. Da ih se primjereno plati, pa da ne idu van raditi, nego ne, s tim smo se pomirili, oni odlaze, neka idu i dalje. A ovi strani radnici koji dolaze, neće više dolaziti sami, nego sa obiteljima, a naselit će ih u demografski devastirana područja. To su slavonske županije, to je Sisačko-moslavačka, znači, županija, Banovina. Jel, tu će oni njih naseliti. To je čin vele izdaje. Ajmo početi stvari nazivati pravim imenom. I on to mrtvo, hladno kaže. I nitko ništa. Čovjek koji radi u Ministarstvu unutarnjih poslova, do rata je bio sekretar tamo negdje, jel? I sad odjednom, evo ga, on će tu nama naseljavati. On bavi se čovjek demografijom.
Eto, on nama određuje. Nerijetko se govori da su strani radnici za iste poslove u nekim privatnim tvrtkama čak i bolje plaćeni nego što su plaćeni, na primjer, hrvatski državljani. Pa sad vi, da, još ne znam. Imaju smještaj, znači, hranu i niz drugih stvari. Smještaj, hrana, ako ćete sve skupa, onda... A sada još govore da će im i hrvatska država plaćati, odnosno vi i ja, jer mi punimo proračun. Mi punimo proračun, točno. Znači, i svaki naš umirovljenik koji ima smiješno malu mirovinu... Svi ga punimo zapravo, tko god nešto kupuje. Tri godine će im plaćati učenje hrvatskog jezika. Tri godine učenje hrvatskog jezika. Pa ja vas pitam, jesmo mi za to glasali, jesmo mi za to 90-ih išli stvarati hrvatsku državu, braniti hrvatsku državu, boriti se protiv te velikosrpske agresije? Pa ja sam uvjerena da 90-ih ni jedan naš pripadnik, ni ZNG-a, ni redarstvenik, ni HV-a kasnije, ni postrojbi HOS-a nije išao u rat i u borbu s tim da će on za 30 godina ili njegovo dijete financirati. Zašto nisu ovakve informacije u prvom planu mainstream medija? Jezika. Mi imamo mainstream medije kojima je očito ovo nije u interesu da bude glavna i ključna vijest. Ljudi misle da je sve okej, okay, na kraju će se dogoditi i onda što će biti? Na dijelu je zamjena stanovništva. Znate, to naši demografi, ja sam imala stvarno nekoliko i okruglih stolova i tematskih sjednica. Kad se donosio zakon o strancima prvi puta, organizirala sam u Novinarskom domu okrugli stol. Sve što smo tada rekli, bio je profesor Ljubo Jurčić, profesor Rončević, profesori, naši demografi Šterc, Tado Jurić, bio je gospodin Sever iz sindikata, bio je gospodin Oreščanin, također naš poduzetnik. I sve što smo tada rekli prije tri godine se sada događa. Apsolutno sve. I sve ovo o čemu smo nitko sada nas nije htio slušati. Pričali je izvanredna uvertira, usudio bih se reći, za sljedeće pitanje, jer se nerijetko u medijskom prostoru Republike Hrvatske spominju globalisti i spominju se suverenisti. Pa evo, vi ste na neki način već i dali taj ključni odgovor. Koja je razlika između globalista i suverenista? Jer i dalje, ipak budimo iskreni, dosta gledatelji i gledateljica ne znaju što je to globalist, što je to suverenist. Pa po vama, tko su zastupnici politike globalista u Hrvatskoj? Možemo li reći da je, na primjer, to i aktualna ministrica poljoprivrede, na primjer? Aktualna vlast je definitivno. Pazite, svi oni koji su interesi Brisela i koji slušaju briselske birokrate, važniji od interesa hrvatskih građana. Meni će uvijek biti interes hrvatskog seljaka, umirovljenika, bakice iz Retkovaca, iz Zemeljaca, iz Vrbice, iz Ruševa, iz svih ovih mjesta za koja većina nekih političara u Zagrebu nisu nikada ni čula. A ja sam i jučer kroz Ruševo prošla, gdje nema interneta, recimo. To vam je mjesto, lijepo, uistinu, imaju lijepu crkvu i sve. Nema, tamo je crna rupa, ne možete nikoga nazvati. Evo, to vam je danas Slavonija. Je li se ponašati i dovoljan broj saborskih zastupnika u Hrvatskom saboru? Znači, ima vas 151 osoba u Hrvatskom saboru. Uopće su li se osvrnuli na ovaj požar katastrofalni u Osijeku? Možemo li već po tome vidjeti da je nekima jednostavno sve jedno? Dobro, neki su se osvrnuli. Nećemo nikoga imenovati. Neću nikoga imenovati. Bilo ih je koji su se osvrnuli. Ja sam možda među prvima prošli tjedan sazvala tiskovnu konferenciju. Znate zašto sam ju sazvala? Sazvala sam ju zato što ovo nije jedina ekološka bomba, kao što sam ja i rekla, u našoj županiji. Znači, ovo je Belišće? Znači, to je Belišće, definitivno. Imali smo i priliku vidjeti ovo u Zagorju što se dogodilo? Pa takvih imate po Hrvatskoj jako puno, ali evo, mene interesira moja županija. Znači, mi imamo bioplinsko postrojenje u blizini Donjeg Miholjca. Sjećate se onih prosvjeda? Pa tamo se dovozi kanalizacijski mulj iz Italije. Iz Italije se zbrinu. Mi smo, znači, bioplinska postrojenja pretvorili u nekakva postrojenja za zbrinjavanje otpada. Tuđih fekalija. I onda na kraju, taj digest, znači,
na kraju toga, jedno je kad vi gnojnicu sa farme nekakve koristite kao sirovinu ili silažu. Okay. I onda ono što na kraju ostane, to se zove digestat, to ide na njive. Jel? Jer tu ima još nekakvih hranjivih tvari. Ali ako vi zbrinjavate kanalizacijski mulj, ako zbrinjavate Talijana. Bio otpad koji je pomiješan sa komunalnim otpadom, jer dovozio se bio otpad iz Zagreba koji je bio pomiješan s komunalnim otpadom u to postrojenje u Donjem Miholjcu. Onda vi trujete, imate, ja to zovem 3-1, znači trujete zrak, onda sa digestatom koji ide na njive trujete oranice i naravno sve to ide u podzemne vode. I trujete i vodu. Strašno. I to je strašno. Tamo su izlazile inspekcije i situacija se nešto poboljšala, ali sada mi se opet žale ljudi. Mislim, vi me slušamo, zelena Europa, čuvajmo okoliš. To da je velika smetlište. Zelena prevara. Što, mi smo postali smetlište. Ispadamo smetlište Europe. Onda. Točno. Pa pogledajte gdje smeće u Belišće vam dolazi iz cijele Hrvatske. Snimili su ljudi kamione sa varaždinskim registracijama. Smeće, otpad iz Varaždina se dovozi na Da, i kod prilike vidjeti ono pa da. Smeće. A da ne kažem da u Našicama u cementaru također dolazi otpad iz cijele Evropske unije jer oni koriste, to se zove RDF. Šta je RDF? RDF vam je otpad koji još uvijek ima nekakvu energetsku vrijednost i koriste ga kao energent. Znači, umjesto plina, ugljena koristi se to, dobrim dijelom je to i plastika. Znate, jer ona ima jako veliku energetsku vrijednost jer je to šta? Kruta nafta. Znači ona se spaljuje. Mi imamo spalionicu u Našicama, ljudi me zovu, kažu smrdi po sumporu svaki drugi dan. I te čak kancerogene i, plinove. Neću ulaziti tako daleko. Trebalo bi napraviti nezavisno mjerenje kvalitete zraka, ali gradonačelnik to uporno odbija. Bez obzira što su i gradski vijećnici to tražili nekoliko puta i inspektorica zaštite okoliša je preporučila da se napravi nezavisno mjerenje kvalitete zraka, ali ništa se ne poduzima jer eto to košta, znate, ali koncerti, kruha i igara, zato ima novaca, jel? A za mjerenje kvalitete zraka nema novaca. To su na prvo mjesto bi zapravo trebao biti život i hrvatski zdravlje, državljani. Sigurnost građana moramo staviti na prvo mjesto. A ovo, te sve zelene politike se kod nas pretvore u zelenu prevaru. Samo afera Krš-Pađene, na primjer. Ja ne znam jeste prolazili nekad kroz Pađene. Ja sam prošle godine prolazila kroz Pađene, pa to je prestrašno. To vam je jedna na drugoj vjetroelektrana, one smetaju jedna drugoj. Ne da proizvode struju, nego smetaju jedna drugoj. Što je s tom aferom? Niko ne zna. Svi znamo da tu ima problema. Pa i onaj bivši predsjednik uprave Hrvatskih šuma je zbog toga. Pa Josipa Rimac ili kako se već sad preziva. Znamo već ko je. Jel? Pa, ne zna, to su neki procesi koji to se razvlači po sudovima. Nema optužnica. Pa dok se digne optužnica, šta je sa aferom Škugor i sa svim onim što je prošle godine punilo, oštetili INA-u za milijardu kuna? Mi nemamo pojma šta se događa. Nestalo. Šta je sad? Sad nova afera, plin za cent. Šta je s tim? Zanimljivo je to što vi ste u prvoj sezoni Pletera bili ulozi predsjednice saborskog odbora za obitelj, mlade i sport i slučaj Zambija. Naravno, više se ne govori ni o posvajanju djece, ni o Zambiji, to je sada sve riješeno, ali moramo povući zapravo paralelu i s onim što se sada događa. Tada je bilo koliko? 7 ili 8 hrvatskih državljana u zatvoru? 8, 4 para. 8. Da. A imamo situaciju da nam je u Grčkoj 103. Preko 100, da. Znači 103 hrvatskih državljana. I stiglo je za još 10. I za još 10 da. Je stiglo. Evropski uhidbeni nalog. Pa mislim, šta se tu događa? Mislite li vi da kao predsjednik saborskog odbora znate koliko se država angažirala u rješavanje situacije tih ljudi? Pa što sad ispada ovih 100 ljudi nebitno? Što ćemo ih sve proglasiti kriminalcima, ne znam, nasilnicima i tako dalje? Dakle, ja sam kako mi možemo dozvoliti sebi da kao zemlja od 3.800.000 stanovnika jednostavno prepustimo koje kakvim Grcima da oni drže u pritvoru? To je uistinu nejasno. Što su njih 103 izbolo tog jednog jadnog nesretnog navijača? Evo, ja pokušam to shvatiti. To vam je kao da recimo drže 1000 Španjolaca s obzirom na broj stanovnika koje ima Španjolska i koje ima Hrvatska. Evo, to vam je isto to. Što država čini?
Dakle, mene je to interesiralo i napravili smo tematsku sjednicu odbora jer smo mi jedino matično radno tijelo Hrvatskog sabora gdje sam ja predsjednica koje se bavi sportom. I sad koliko stignemo, mi se bavimo i sportom. Mm-hmm. Jel? I imali smo jednu dosta kvalitetnu tematsku sjednicu na kojoj su bili i ravnatelj Uprave za konzularne poslove, Ministarstva vanjskih i europskih mm-hmm. poslova, pa zatim državni tajnik iz Ministarstva uprave i pravosuđa, iz Ministarstva sporta i turizma. Mislim, stvarno, dobili smo ih sve, iz MUP-a također. Iz Ministarstva vanjskih poslova ravnatelj uprave je rekao nemojte se nervirati, sve će to, imajte povjerenja u nas. Ja sam mu rekla kako da imamo povjerenja. Tamo nam je preko 100 naših hrvatskih državljana. Dva autobusa i nijedan, zapravo ljudi. Nijedan se nije vratio, a traže još 10. Kako sad vi želite da mi dalje imamo? Pa budite strpljivi, pa radi se, pa ovo, pa ono. Ja njima ništa ne vjerujem. Evo, ja ću vam reći iskreno. Znači, malo čitamo u medijima. Imamo tamo i dečke koji imaju dijabetes. Znači, oni su ozbiljno bolesni. Daju im inzulin, pa im ne daju odmah hranu, pa onda oni završe u bolnici. Poslali su im senzore da im olakšaju život, ali ne, oni njima ne daju senzore, nego im svaka dva sata vade krv, što nije ništa drugo nego maltretiranje, što to je i po noći tako. Znači, oni ne mogu ni spavati kako bi trebali. Prema tome, ja ne vidim da naše Ministarstvo vanjskih poslova radi svoj posao kako treba. To je jedno. A drugo, ja sam na to upozorila odmah kad se to dogodilo, među pritvorenim hrvatskim državljanima jako puno ima, to su ti takozvani te mlađe punoljetne osobe. Oni su, nemaju još ni 21 godinu i prema svim zakonima ti postupci bi morali ići po hitnoj proceduri. Oni su sad već 2 mjeseca u pritvoru. Niti bi smjeli biti u pritvoru sa ovim okorjelim kriminalcima, nego izdvojeni i trebali bi ići na sudove za mladež, znači, a ne na nekakve kaznene i ove druge. Kao članica Europske unije, pa valjda i Grčka ima takve zakone, ali ja ne vidim da oni išta postupaju na taj način. Ja sam šokirao kada sam vidio i bešćutnost nekih ljudi koji ono govore, a neka su u zatvoru, tako im treba. Jer naime, često se navijačkim skupinama lijepe razno razne etikete. Oni su huligani, oni su nasilnici. Pa evo, i ovim putem u konačnici od naše kohorte, od našeg Dinama, od naše Torcide, od naše Armade, od naših ultrasa, namjerno govorim naših, gdje se uistinu i čuva i njeguje taj jedan domoljubni duh od kojih velika većina ljudi valjda njih smatra ne znam ti ja kakvim kriminalcima ili čemu sve ne, ali neka se prije svega i upitaju koliko i naših političara i gradonačelnika, župana, načelnika općina bilo u svoje vrijeme, bili su pripadnici navijačkih skupina. Pa ja mislim i gradonačelnik Radić je bio član kohorte. Tako je. Znači, i sada što? Mi ćemo sada sve te ljude okarakterizirati sa nasilnicima. Ja ne bih rekla da je on huligan. Evo. Mislim, niz je ljudi da. Koji su bili. Da pače, jel, vrlo ovako. Što se to zapravo događa u našem društvu kada vi pogledate da jednostavno, eto, ne zanima me 100 Hrvata, mislim, ne zanima nas 100 Hrvata. To su hrvatski državljani, hrvatska država mora stati iza njih, točka, gotovo. Mislim, nema razgovora uopće. A o tome sad svi su oni huligani, svi su ovo, išli su se tuđ, pa ovo, pa ono. Mislim, nije na nama da mi sudimo njima. Znači, postoje institucije koje će suditi, ali iza svakog hrvatskog državljana, svaki hrvatski državljanin mora znati uh-huh. da će hrvatska država iza njega stat ukoliko se on nađe u nekoj nevolji u inozemstvu. Mi imamo, kad se bilo ovo sa Zambijom, ja sam tražila, mislim da smo dobili oko 400 je bilo tada naših državljana koji su po cijelom svijetu da. U zatvoru. I sad zamislite, to, ovo vam je preko 100. A strašno. Bilo je u cijelom svijetu 400, a sad imate samo u Grčkoj 100. Mislim, to je ogromna brojka. Ogromna brojka. S tim da Grčka ima dosta stroge zakone vezano za navijačko nasilje. Ali kako to da ni jedan Grk nije nijedan navijač AEK-a nije u zatvoru? Zanimljivo pa s kim su pitanje. Se tukli onda Bad Blue Boys? Evo, ja stvarno moram pitati. Evo, ja sam, sad ću biti malo onako, znate, ono plavušica, jel? Pa ću pitati, pa s kim su se oni tukli? Pa šta je ona jedan Bad Blue Boys koji je imao 7 ubodnih rana, pa i ozljedu glave? Pa šta je sam on uzeo nož?
Pa mislim, je li sam uzeo nož, pa 7 puta se ubo, pa se još udario letvom po glavi. Mislim, gdje su navijači AEK? Gdje je druga strana? I naravno, kad to vidite, šta ćete reći? A kada to pogledate, mislite morate li onda da su... Morate sumnjati u njihovo postupanje. To je logično, to je normalno, sumnjamo, to je prirodno. Evo, u istinu treba sumnjati. Treba sumnjati. Ja možda će netko reći, mi se cijelo vrijeme govorimo o nekakvoj političkoj korektnosti, o nekakvoj senzibilizaciji i tako dalje, ali ovdje se radi o preko 100 hrvatskih državljana. To su hrvatski državljani. Gdje im se zalijepila etiketa da su se svi išli tamo tući. To je kao da kažete da idete u kafić samo da bi popili alkoholno piće. A velika većina ljudi ne ide u kafić popiti alkoholno piće, nego odu popiti kavu i odu popiti čaj. A čujete, i kad vidite da premijer odjednom kaže, meni je interesantna retorika, evo vi ste spomenuli slučaj Zambija, od samog početka vezano za slučaj Zambija bila je retorika te humanitarci, te ovo, te ono, tamo, a bili su optuženi isto za vrlo, vrlo ozbiljna djela. Čak ozbiljnije od ovih. Trgovine djecom. Koja su eto odbačena, vratili su se i dobro, mi smo zakone popravili u međuvremenu da više se to ne može tako raditi. Ali ovdje premijer izađe i kaže oni su nanijeli su štetu ugledu Hrvatske u Grčkoj. Mhm. A ja bih očekivala da premijer Plenković izađe pa kaže oni su hrvatski državljani, staćemo iza njih. A to jesu li krivi? Nisu. Tko je kriv zašto je taj jedan mladi život tako izgubljen? Nije ni moje, ni njegovo, ni vaše. To će valjda ustanoviti njihova policija. I evo, nakon 2 mjeseca još uvijek gdje je ime i prezime? To je strašno. Gdje je ime i prezime? Pa ne možete vi kolektivno prišiti krivnju za jedno kazneno djelo apsolutno svima. Na stotinu. Ali oni će ići vjerojatno na udruživanje u zločinačku organizaciju. Strašno. Što je, ali čekaj, onda opet pitanje. Mislim, oni to imaju u svom zakonodavstvu i mogu to napraviti. Pa čekaj, jel onda i kohorta, armada i, pa i njihove navijačke. I svi drugi, svi su zločin, znači, sve hrvatske navijačke skupine će biti zločinačke organizacije. A šta je sa njihovima? Pa zašto ne... A već smo mnogima trnu oku zato što smo kao hrvatska nogometna reprezentacija, bez obzira na sinoćni poraz od Turske, mi smo mnogima trn u oku. Mi smo mnogima trn u oku. Imaju vatreni pravo i na jednu lošu utakmicu. I neka. Znate što je meni jedino? Meni je jedino kao rođenoj Osječanki žao da mi se to baš uvijek u Osijeku dogodi. Jel najprije s Austrijom, pa evo sad... Ja sam bio na Hrvatska Vels i bio je dobar rezultat. Tako ali sad baš zaredom. I Austrija i Turska, ali puno je ozlijeđenih. Možda kada bude bilo bolja prodaja karata, pa onda možda bude bilo i više sreće. Ne znam, evo. Ma neka se sad oni zbroje i u nedjelju odigraju dobru utakmicu i bit će to sve u redu. Nadamo se da će to biti dobro. Ali evo, dotakli smo se Zambije. Uvijek oni malo nama zakompliciraju u tim kvalifikacijama život i nama malo po živcima rade, sjećate se. Ali evo, morali smo ih spomenuti, neka samo nastave i dalje i neka ne odustaju. Ali ipak, evo, spomenuli smo Zambiju, spomenuli smo naše Bad Blue Boys-e u Grčkoj, pa mislite li sad kada usporedite slučaj Zambija, slučaj Grčka, da ipak ima među hrvatskim državljanima nekih koji su jednaki određenim interesnim skupinama i strukturama u konačnici upravljanja hrvatske države? A ja to ne bih voljela misliti. Ja ću se zalagati uvijek dok god se bavim ovim čime se bavim da toga ne bude, ali da toga ima, to svi znamo. Mislim, mi smo ono država koja živi preko veze. Pa kad vam izađe ministar zdravstva i kaže zašto se gospođa ili gospodin nije meni javio, ili izađe premijer pa kaže eto, trebali su se meni javiti, mislim, pa nema problema, šta ne objavite svoje brojeve telefona, mobitela na koje se javljaju, pa da ih ljudi zovu kad imaju problem, jel? Jer očigledno ovdje ne možete ništa ako ne nazovete ministra, ako ne nazovete premijera, ništa se, mislim, ja ne želim baš takvu državu, ali... A neki su oprezni, neki vole preko glasnogovornika, čujte. Pa da, vidite vi kako imamo utjecajne glasnogovornike, mada je to jedna vrlo opasna priča. Znate, ako imate glasnogovornika koji čak u svojim izjavama sebi daje na značaju da je on negdje na razini ministra, onda to može dovesti do toga da sad navesti nas na zaključak da postoje nekakve paralelne strukture moći unutar vlade Republike Hrvatske, što nikako ne bi bilo dobro. Iako bi zapravo ministar trebao biti taj koji je ključan igrač. A kako vi gledate na zahtjeve za ocjenom ustavnosti zakona o izbornim jedinicama?
Mi smo poduprijeli prijedlog Mosta, mislim, suverenisti, hrvatski suverenisti i Most idu zajedno na sljedeće parlamentarne izbore, tako da poduprijeli smo njihov zahtjev za ocjenu ustavnosti i vidjet ćemo kako će to završiti onda na Ustavnom sudu. Biće to zanimljivo, definitivno. Biće zasigurno i tema oko toga, a možda i rasprava u Hrvatskom saboru. Pa rasprava ide vrlo brzo. Mislim da će biti žustro kao zadnji put ili... Dobro, sve te rasprave, znate, obično onako krenu u jednom tonu i onda se zadrže u tom istom tonu do kraja i ponekad kad gledate raspravu, teško je zaključiti o čemu se raspravlja uopće, jer dosta ima prozivanja onako na osobnoj razini koja ja ne volim, koja mi nisu draga i koja mislim da ne bi trebalo raditi, ali nažalost, evo i jučer isto, i svaki dan imate izjave i nažalost kako se izbori budu bližili, bit će toga sve više. A kada će po vama dostupnim informacijama biti parlamentarni izbori? Mnogi nagađaju, neki kažu treći mjesec, neki iduće četvrti, godine. Neki peti. Dobro, znači iduće godine. Iduće ne možemo reći će li to biti treći mjesec, na primjer. Pa bit će onda kada to HDZ-u bude, kad oni procjene da im je situacija najbolja i da će osvojiti najviše glasova i kad njima bude najviše odgovaralo. To je najprecizniji odgovor koji vam ja mogu dati kao opozicijska političarka. Znači niste ništa načuli ovako od HDZ-ovaca pa priča se po saborskim hodnicima, da ti famozni saborski hodnici, jel, na kojima je uvijek vrlo živo. Zadnji put ih nismo spomenuli, pa evo, baš sam sad rekao saborski hodnici. Saborski hodnici su mjesto gdje se može čuti puno toga i što se šuška i što se priča, ali mislim da u ovom trenutku je vrlo teško. Spominjalo se proljeće, iduće godine, ali kažem, to će biti onog trenutka kad HDZ procijeni da može ostvariti najbolji rezultat. A mislite li da je moguće, evo, kada i to je logično, mislim. Da je moguća koalicija, naravno nakon izbora, na primjer HDZ-a i Domovinskog pokreta? Pa gospodin Penava je više puta rekao da on može, on je rekao da može sa HDZ-om, pa je onda rekao da može i sa SDP-om, pa je mogao, mislim, svašta on to nešto govori, a očigledno onda može i sa SDSS-om. Jel, ne vjerujem da će Andrej Plenković svog vjernog partnera tek tako izostaviti iz vladajuće strukture. Koliko ja pratim izjave gospodina Penave, on je vrlo decidirano i jasno rekao da bi on mogao ići sa HDZ-om u koaliciju. Tako da ja ne vidim zašto bi iko za njih glasao. Onda ako misli glasati za njih, neka odmah glasa za HDZ. Mislite zapravo da je to jednako onda? Pa čujte, ako će s njima u koaliciju, dođe vam na isto, jel? A suverenisti konkretno imaju i svog zastupnika u Europskom parlamentu. Hoćete li vi na europske izbore izaći možda samostalno ili sa Mostom ili s nekim drugim trećim partnerima? Imate li već nekakve naznake po pitanju toga? Vrlo brzo su nam i, to znamo već u konačnici kada, 8-6, su nam, da. Kada su nam europski izbori. Znači to je to, dolazi to vrijeme. 8-6 iduće godine, jedan koji je određen za izbore za Europski parlament. Mi pregovaramo, razgovaramo na, mislim, čvrsto je dogovoreno da idemo na parlamentarne izbore za Hrvatski sabor sa Mostom, a o europskim izborima još nismo razgovarali, tako da vidjet ćemo, za to još uvijek ima vremena. Nekako bi bilo logično, budući da su odmah u nekako, mislim, bit će u roku par mjeseci, jel? Ta super izborna godina nam je iduće godine, pa je sve to nekako blizu, ali u politici je vrlo teško neke stvari planirati zato što puno toga se dogodi što onda preokrene cijelu situaciju. Jel? I zato mislim da će na vrijeme naši birači i građani doznati u kojoj kombinaciji ćemo ići. Ova se čini najlogičnijom nekako, ali ostavimo to predsjednicima stranaka da oni uglave do kraja i da oni donesu. A mislite li da će se još pojaviti, na primjer, na ovom našem velikom političkom nebu i novih političkih stranaka i nekakvih pa novih... Pa niču svaki dan. Pa vidite, to ne prođe jedan mjesec da nam se ne pojavi neka nova politička stranka koja će sada odjednom ne znam što napraviti. Pa lijepo je. Neka se što više ljudi bavi politikom, jer jedino kroz politiku neke stvari možete mijenjati.
Znači, evo, to je... Kod nas je dosta teško naći ljude koji se uopće žele baviti politikom, jer nekako je uvjerenje, pa svi su oni isti, svi oni misle samo na sebe i mainstream mediji nekako to su provukli, jel? I politika je prljav posao. Da li ima puno vas koji ste ušli u politiku sa izgrađenim karijerama, izgrađenim poslovima? Ne možemo reći da su svi u politici upravo oni koji žive samo od politike. Vi da se ne bavite politikom, vi na primjer konkretno imate naravno od čega živjeti. Ma naravno. Ali ne mogu se baš svi drugi s tim pohvaliti. Ja ne ovisim o tome, da pače, ja jako volim svoj posao, volim raditi sa studentima, divni su, prekrasni, uvijek nešto naučim od njih i predivno je biti sa mladim ljudima. Nekako to mi je nešto što mi i nedostaje sada kada se bavim ovim što radim zadnje tri godine, ali čujte, u javnosti se stvorila ta percepcija. Ne možemo mi reći da nije. E sad, koliko će građani, koliko će birači prepoznati da ipak ima onih koji nešto rade, nešto konkretno, bave se konkretnim temama, ne bave se nekakvim jalovim prepucavanjima i jeftinim politikanstvom. To je teško procijeniti, znate, ali evo, ja nastojim biti puno i na terenu i među ljudima i drago mi je kad, ne znam, na ulici ili u tramvaju mi se zna u Zagrebu dogoditi da gospođa me jednom, joj, vi ste, drago mi je, vidim što radite, cijenim to, ili ne znam, kod nas na ulici kad me zaustavi gospođa i kaže vi ste naša Slavonka, vi se borite za ne, samo nastavite tako. To su stvari zbog kojih vrijedi raditi ovo što ja radim i nastavit ću i dalje. Da, tako. I drago mi što ste spomenuli studente, jer upravo su i neki nekada studenti, praktički danas kada pogledamo malo onako širu sliku, ispada da su bili predodređeni da bi se bavili politikom, da bi bili možda i premijeri, predsjednici. Ovi iz inkubatora. Pa, otprilike tako, ali zašto to spominjem? Jer mi doduše nakon parlamentarnih i europskih izbora imamo izbore i za predsjednika Republike Hrvatske. Mislite li da će netko ugroziti poziciju Zorana Milanovića? Ali to je odgovor koji već nekoliko mjeseci pokušavam dobiti. Što od vas koji ste gosti Pletera, što od gledatelja koji prate i kontakt emisiju TV Replika? Uistinu, evo, tko bi mogao konkurirati, ugroziti Zorana Milanovića? I moram priznati da još nisam čuo odgovor. Pa ja se sigurno neću kandidirati za predsjednicu. Moja obitelj je dovoljno dala svoj doprinos toj izbornoj utrci. Ne bi išli više u tom smjeru. Tako da teško je reći. Mislim, kad gledate političku scenu, nekako stalno dominira ta nekakva to prepucavanje između predsjednika i premijera. Mada, iskreno, ja mislim da su oni obojica dio zlatne komunističke mladeži. Nemate neke velike razlike među njima. Bilo bi interesantno vidjeti tu utrku, jel? Kada bi možda bili dobri protukandidati jedan drugome. Pa da, to bi bilo zgodno. Evo, kad stalno se nešto prepucavaju, pa hajde, idite u tu utrku, pa onda u toj predizbornoj utrci recite jedan drugom sve što mislite. To bi baš bilo ovako interesantno zagledat, mada mislim da Andrej Plenković ima druge ambicije. U istinu baš toliko posvađani koliko se nama to predstavlja. Ne, ma kakvi, to je predstava. Ja to vidim kao predstavu. Kad god se nešto za vladu gadno, onako, neka afera skuha, odjednom se javi Milanović sa nekakvim glupostima, popuni medijski prostor, skrene pozornost. Ma mislim, Čomski je to davno, jel, napisao kako se to radi i onda svi odjednom krenu pisati o tome šta je ko kome rekao, ko je Kremljenko, ko je Udbašenko, ko je ovaj, ko je onaj. I eto, to vam je. Pa jučer ste imali isto jedan primjer licemjerja od predsjednika Milanovića. Kaže, sad se dosta priča o tom Lex AP, jel, gdje novinari koji moraju će reći koji im je izvor, ako objave transkripte ili tako nešto, jel, će kazneno odgovarati.
I onda je rekao predsjednik Milanović, on se veseli da kad će doći taj dan da on pomiluje svakoga koji bude osuđen temeljem tog zakona. Pa do sada nije nikoga pomilovao. A u isto, pazite, u isto vrijeme on zabrani novinaru Krešimiru Žabecu ali iz Jutarnjeg lista da uopće dođe na tiskovnu njegovu jer mu se nije svidjelo što je novinar napisao taj dan u Jutarnjem listu ili ne znam šta je rekao novinaru gospodinu Hristiću. Jeli? Mislim, to je tako licemjerno ponašanje gdje... Mi zapravo onda imamo prividnu razinu demokracije, prividnu razinu slobode govora, kojega praktički to vam je onda... ono, vidim trn u tvome nema. Oku, jela, balvan u svom ne vidim, znate, to je, tako to meni izgleda. Ali evo ipak i vi ste svjedok kao i svi drugi gosti emisija Pleter, da ovdje nema cenzure. Vi govorite ono što vi želite, što vi smatrate da trebate reći i tako će i dalje ostati. Hvala vam što ste i večeras bili sa nama. Hvala i vama na pozivu i vidimo se. Poštovani dragi gledateljice i gledatelji, zahvaljujem se vam na vašem praćenju. Mi se vidimo i sljedeći petak u 20 sati. Laku noć.